se tiče imenovanja veleposlanika, dakle ja ću tu još jedan put podsjetiti hrvatsku javnost. Mi smo kao vlada na prijedlog ministarstva vanjskih i europskih poslova predali prijedlog imenovanja nekoliko veleposlanika, čini mi se da je tu bilo 10 imenovanja, koje je on dobio, koji ima u svom uredu. Kad odgovori na taj prijedlog, nastavit ćemo razgovore o toj temi. Podsjećam još jedan put da nema zamjene teza, nema nikakve podjele 50-50. Ono što on želi i što se neće dogoditi je da otprilike mi odaberemo par destinacija sa par kandidata, a da ostale njemu ostavimo prazne. Toga nema. Dakle, mene ne zanimaju nikakve prakse naših Kissingera tipa Mesića, Josipovića i sličnih. Dakle, to nije postojalo u trenutku kad sam ja bio predsjednik vlade, a Kolinda Grabar-Kitarović predsjednica. Postao je kulturan, civilizirani, sadržajan dijalog o ljudima koji su praktički svi iz sustava ili imaju dragocjeno diplomatsko iskustvo već. Dakle, nikoga mi ne predlažemo s ceste, nikoga ne predlažemo ko nije kompetentan. I stoga te teze o njemu kao nekakvom braniku da HDZ ne kontrolira svime, da ja osobno ne kontroliram, sve je čista zamjena teza i jednostavno neistina. Prema tome, čovjek je dobio prijedlog od Ministarstva vanjskih i europskih poslova kako to treba biti. Ako mu neko nije drag, ako misli da ima nekog boljeg, a meni je direktno rekao, kaže, ja nemam nikoga. Pa ako nemaš nikoga, predloži nekoga. Ja nisam primijetio da veleposlanici rastu gore na tom čaru.